Pozdrav svima i dobrodošli na naše predavanje o financiranju u inicijalnoj, onoj seed fazi razvoja poduzetničkog pothvata. Seed do pre-seed faza su one prve faze razvoja vašeg poduzetničkog pothvata, kao što možete vidjeti na ekranu ispred vas. Ispred vas se također nalazi jedan cijeli niz poslovnih faza razvoja poduzeća, gdje poduzeće kreće od eksperimentalne, odnosno početne faze. Pre-seed i seed faza su taj eksperimentalne rane faze razvoja poduzeća. I najčešće je pitanje na koji način se uopće financiramo u tim najranijim fazama. Pa vrlo često tu dolazi do novca od prijatelja, poznanika, vlastitih sredstava, vlastite ušteđevine, ali naravno možete se financirati i kroz nepovratna sredstva, različite subvencije i čak u tim nekim seed fazama dolazi i do investicija od strane poslovnih anđela, dakle individualnih neformalnih investitora. Pre-seed i seed financiranje najčešće su neformalna financiranja, što znači da ne postoji organizirano tržište s kojeg prikupljate sredstva. U pre-seed i seed fazama čak se možete financirati i kratkoročnim, ponekad čak i malo dugoročnim pozajmicama od strane formalnijeg tržišta kapitala kao što su to banke. Ono što je interesantno u pre-seed i seed fazi, da tu su uglavnom oni osnivači koji su i pokrenuli poduzeće. Dakle, ti osnivači koji su pokrenuli poduzeće najčešće su u strukturi vlasništva podijeljeni temeljem svojih inicijalnih uloga. Primjerice, zamislimo da su poduzeće osnovala dva osnivača. Svaki ima 50% udjela u poduzeću. I to funkcionira u toj pre-seed i seed fazi vrlo lijepo. No u trenutku kada dođe za većim zahtjevima novca za razvoj poduzeća, tada se moramo okrenuti i drugim izvorima financiranja. Vrlo često svaki izvor financiranja, osim banke koja će vam u pre-seed i seed fazi dati određenu pozajmicu, morate uključiti dodatne investitore u svoju vlasničku strukturu. Ukoliko pozajmljujete sredstva od prijatelja ili obitelji, vjerojatno vam oni u okviru svoje pozajmice neće tražiti uključenje u poslovni pothvat. No poslovni anđeli kao investitori u toj pre-seed i seed fazi, ukoliko naiđete na takve investitore, tražit će od vas dio vlasničke strukture. Što znači da u tom dijelu nećete vi izlaziti, odnosno umanjivati nominalno iznos svojeg vlasničkog udjela, već će nova osoba dodati novac poduzeću i vrijednost poduzeća kao takvog, odnosno vrijednost kapitala poduzeća će narasti i sukladno novoj strukturi kapitala ta osoba će imati određen postotak vlasništva nad poduzećem. Naravno, vlasnici poduzeća u tom trenutku možemo ih nazvati i dioničarima s obzirom da polažu pravo na dio isplate neto dobiti, odnosno onoga što poduzeće zaradi u toj godini, imaju pravo na donošenje odluka, imaju pravo na vođenje poduzeća ukoliko je tako dogovoreno. Prije nego što uopće razmišljate o tome treba li vam u ovoj fazi, u pre-seed i seed fazi, nekakav dodatan vlasnik i treba li vam uopće kapital, postavite si pitanje treba li vam, koje su to potrebe koje niste uspjeli zadovoljiti kroz svoja interno generirana sredstva. Dakle, prije svega treba razmisliti treba li vam ulaganje u obrtni kapital uopće. Dakle, radi li se o potrebi novca za ulaganjem u obrtni kapital, u plaćanje dobavljačima, u razvoj biznisa kroz povećavanje zaliha ili kroz pokušavanje nadomještavanja potraživanja od kupaca zbog povećanu prodaju. Radi li se možda o potrebi za ulaganjem u imovinu?
u toj pre-seed i seed fazi trebate li kupiti nove strojeve, trebate li kupiti vozila ili neko posebno postrojenje koje će vam biti potrebno za razvoj vašeg biznisa. Dakle, investicija u dugotrajnu imovinu. Ili radi li se jednostavno o novcu koji je potreban za vraćanje pozajmice, možda neke pozajmice koje ste imali od prijatelja, obitelji, možda pozajmice koje ste uzeli od banke sa nekog formalnijeg tržišta kapitala. Ili nešto potpuno treće. Dakle, imate li nešto zbog čega taj novac zaista vama treba? Razmišljate o svakom novcu kroz koncept oportunitetnog troška kapitala. Onaj novac koji danas stavljate u poduzeće trebao bi moći zaraditi minimalni iznos koliko biste mogli zaraditi vi investirajući taj isti novac u neku drugu investiciju, pa čak i u nečiji drugi biznis. To je koncept oportunitetnog troška kapitala. Oportunitetni trošak kapitala je u pravilu trošak propuštene prigode. To je najčešće trošak koji imamo i kada zarađujemo, ali imamo i kada dugujemo. Vrlo je apstraktan, ali ovdje je jedan primjer za vas kako biste lakše mogli razumjeti oportunitetni trošak kapitala. Zamislite da imate 100 eura i da u banci na taj novac zarađujete 2% godišnje. Ako biste sredstva uložili u poduzetnički pothvat, očekivali biste prinos od barem 10% godišnje. Ako poduzetnički pothvat nosi isti rizik kao i trošak aranžmana, odnosno aranžiranja kredita u banci, rekli bismo da razlika između ta dva troška, odnosno od onog novca koji vam zarađuje banka, dakle onih 5% i 10% koliko biste mogli zaraditi sami, predstavlja svojevrstan trošak propuštene prilike. U ovom slučaju trošak propuštene prilike, ukoliko trošak sredstava, vlasničkih sredstava je 5%, ukoliko trošak novca u banci je 2%, trošak propuštene prilike iznosi očito 3%, odnosno 3 nečega. U vrlo ranim fazama poduzeća se vrlo često znaju i financirati, pogotovo u dijelu vrlo ubrzanog razvoja i kroz drugačije, potpuno nove tipove investiranja. Kada kažemo investiranja, mislimo na investiranje, odnosno upliv novih novčanih sredstava u poduzeća koja su nužna za razvoj poduzeća. Recimo da se strahovito brzo širite i vas dvoje kao dva suvlasnika poduzeća sada imate potrebu za dodatnim sredstvima koja ne možete jednostavno sami nadomjestiti. U tom trenutku tražite sredstva sa tržišta kapitala. To ne moraju biti veliki fondovi, to mogu biti i skupine individualnih investitora kojima možete izdati određene vrijednosnice. Ne morate odmah u startu izdavati dionice, jer možda u tom trenutku poduzeće nije još odlučilo izaći na burzu i ponuditi svoje vlasničke udjele javnosti. Ali možete u zamjenu za određen novac, određena sredstva financiranja ponuditi svojim investitorima jedan dio koji se zove konvertibilna vrijednosnica. Konvertibilne vrijednosnice koje se u posljednje vrijeme prilično često koriste na tržištu seed i pre-seed, odnosno više seed poduzetništva su safe i KISS financiranje. Safe i KISS financiranje odnose se na posebne tipove konvertibilnih vrijednosnica kojima investitori u poduzeće danas daju novac i to predstavlja određen dug poduzeću na koji ti investitori ne naplaćuju posebnu kamatu i ne očekuju vraćanje duga u određenom trenutku. Taj dug ima jednu posebnu notu koja je vezana uz njega, a to je da u trenutku kada će poduzeće dovoljno narasti ili izaći na burzu,
taj dug se pretvara u vlasnički kapital, pretvara se u dionice, povlaštene ili redovne dionice. Povlaštene i redovne dionice različite su po svojim pravima koje nude vlasnicima. Safe KIS financiranje kroz Safe KIS vrijednosnice je nešto novo. Dakle, Safe je osnovao Y Incubator prije nekakvih 2013. godine, a KIS financiranje je 2014. godine oformilo konzorcij 500 startups. Jednako nude pojednostavljene pristupe financiranju poduzeća, odnosno i pojednostavljen sustav konverzije udjela iz duga u vlasnički kapital. Zašto je to uopće bitno? Zato što na tržištu financiranja poduzeća postoje klasične stare konvertibilne vrijednosnice, ali u trenutku kada poduzeće će ući u sustav due diligence-a, kada će se početi procjenjivati gomila različitih vrijednosnica koje imaju u sebi pravo konverzije, mogu biti jako komplicirana i povećavati cijenu due diligence-a poduzeća. Safe i KIS su upravo zato oformljene kako bi pojednostavile cijeli proces. Seed novac u financijskim institucijama, za razliku od ovog Safe i KIS financiranja, može najjednostavnije biti novac koji primate od banaka. Pozajmice u bankama su najveći izvor. U Hrvatskoj imamo primjerice i Hrvatsku banku za obnovu i razvitak koja nudi novac seed poduzetnicima ili čak nekim pre-seed poduzetnicima za razvoj njihovih poslovnih pothvata. Ukoliko ne možete u klasičnoj banci dobiti klasičan kredit, obraćate se Hrvatskoj banci za obnovu i razvoj koja može samostalno izdati dio zaduženja, ali može jednako tako biti garancija za zaduženje u kreditnoj instituciji. U Hrvatskoj možete u pre-seed i seed fazama, ali pogotovo u ovoj seed fazi, tražiti i dodatne subvencije ili povoljnije kredite. U Hrvatskoj možete pogledati HAMAG Bicro primjerice. Država nudi mnoge subvencije mladim poduzetnicima, pogotovo onima koji su u ranim fazama razvoja svojeg poduzeća i to je novac koji biste svakako trebali iskoristiti. Za iskorištavanje takvog dijela novca svakako će vam trebati jedan dobar poslovni plan. Bilo to da se radi o pitch decku ili da se radi o nekakvom canvas poslovnom platnu, dakle poslovnom modelu poslovnog platna. To su formalni izvori financiranja, ali postoji oni neformalni izvori financiranja u seed fazi. Neformalni izvori financiranja u seed fazi najčešće su vlastita sredstva koje imate, neka vlastita ušteđevina koju ste odlučili investirati u poduzeće i na to ostvariti povrat. To mogu biti pozajmice od obitelji, prijatelja, poznanika koji su spremni investirati u toliko rizičan projekt kao što je vaše poduzeće. Nemojte se zavaravati, vaše poduzeće u ranoj fazi razvoja je iznimno rizično, pogotovo u trenutku dok nije ostvarilo prve prihode od prodaje, jer i dalje je to samo ideja. No, u cijelom spletu neformalnih izvora financiranja u seed fazi postoje i poslovni anđeli koji će tražiti valuaciju, odnosno procjenu vrijednosti vaše ideje i može čak bez valuacije ući u dio vašeg biznisa, ponuditi vam mentorsku djelatnost, ali i dio kapitala koji vam je potreban. Opet, nemojte se zavaravati, tražit će vjerojatno od vas jedan dobar dio equity-a, odnosno dobar dio vlasničkog kapitala koji ćete dodati u svoje poduzeće. Dakle, vi kao dva suvlasnika poduzeća, ukoliko uključujete poslovnog anđela,
Ne rješavate se svojeg dijela vlasništva, nego taj kapital koji poslovni anđeo ulaže u vaše poduzeće pretvarate u postotni dio strukture kapitala. Kako biste uopće mogli shvatiti i razumjeli na koji način potencijalno financiranje u seed fazi za vaše poduzeće bi izgledalo, bilo bi dobro da sastavite nešto što bi se zvao master plan financiranja. Pokušajte svoje poduzeće staviti na jedan vremenski tijek i pogledajte u tom vremenskom tijeku u kojim fazama, temeljem našeg prvog slajda, gdje biste se vi nalazili i što mislite kakvi bi bili vaši planovi za financiranje. Planovi za financiranjem, odnosno potrebe za novcem, generiraju se temeljem novčanih tijekova, odnosno projekcije novčanih tijekova, koja nastaje kroz projekcije bilance i računa dobiti i gubitka. U određenim fazama već možete planirati da ćete za 4 godine pokušati izaći na neko drugo tržište, da ćete za 5 godina trebati zamijeniti strojeve i opremu, da ćete svake godine rasti koliko raste vaše poduzeće. To vam otvara jedan cijeli splet financijskih izvještaja čim generiranjem forecasta, odnosno projekcije u budućnosti, možete otprilike odrediti potrebe za vlastitim financiranjem, odnosno financiranjem vlastitog poslovnog pothvata. Master plan financiranja jednostavno će vam ukazati na to kolike bi eventualno bile potrebe za financiranjem vašeg pothvata i kojim različitim investitorima biste mogli pristupiti u budućnosti. No za početak pokušajte sastaviti master plan financiranja za svoju seed fazu. Pogledajte koliko novca će vam biti potrebno da u seed fazi normalno poslujete. Pokušajte vidjeti koji su to investitori na tržištu koje biste mogli kontaktirati. Ovo može biti specifično od države do države, a s obzirom da imamo jako puno polaznika iz različitih zemalja, pogledajte koje su opcije financiranja u seed fazi idealne za vaše poduzeće. U ovom trenutku u državi u kojoj poslujete i s obzirom na tržište kojem se obraćate. Hvala najljepša.